Danas smo raspravili sve teme i pripremili dva sporazuma koji smo međusobno i su potpisali na tragu onih sporazuma i smjernica koji smo već prije potpisali za razvoj Bosne i Hercegovine, a ono što se tiče znači ustavnih ovlasti kad je pitanju federacija, dogovorili resore, tako da danas možemo vrlo jasno govoriti koji resori od 16 njih pripadaju jednoj koaliciji stranaka, odnosno drugoj koaliciji stranaka, i time obavezivali neke datume do kada moramo imenovati ministre. Mislim da tamo piše da do kraja utorka, a to je 28. ožujka, koalicijski partneri trebaju dati imena sukladno ovom rasporedu, da bi u srijedu najdalje 29. predsjednica federacije izvršila sukladno ustavu imenovanje vlade federacije i uputila svojim dopredsjednicima na njihovo suglasnost, odnosno potvrđivanje. A kako bi se mogla zakazati sjednica zastupničkog doma da se imenuje vlada federacije u predviđenom ustavnom roku, a on je, koliko ja razumijem, ograničenja vremenska, 6.4. ove godine. Drugi sporazum koji smo potpisali se također odnosi kao opet dodatak ovim smjernicama koje smo prije potpisali, a tiče se programske definicija i određenih oblasti, pošto ćete to dobiti i možete skinuti naših stranica u elektronskoj formi sve već danas, da vam ne prepričavam posebno, ali smo se dogovorili da resorni ministri nakon imenovanja, a prije potvrđivanja u zastupničkom domu, na tragu programskih mjera koji smo međusobno razmijenili, koji su dosta obimne po svim resorima, predlože predsjedniku vlade, gospodinu Nikšiću, kako bi to postao dio zajedničkog programa rada koji bi se i prezentirao u jednom zastupničkom domu pri imenovanju vlade. Taj dio smo usuglasili i su potpisali. Naravno, raspravili smo mnoga druga pitanja funkcioniranja izvršne zakonodavne vlasti u federaciji, dosadašnjih rasprava i ono što nas čeka, otvorili razgovori oko mnogih drugih institucija unutar Federacije Bosne i Hercegovine i oko toga dalje nastavljamo rad, tako da vas ne bi ulazio u detalje. U svakom slučaju čini mi se da smo pokazali jednu do kraja otvorenost da ovaj posao oko imenovanja vlade federacije zajedno uz valjanu većinu i u zastupničkom domu i u domu naroda, iako nam ta većina u domu naroda kod imenovanja vlade i ne treba, imamo značajnu većinu kako bi mogli preuzeti odgovornost za ono što smo nudili javnosti zadnjih nekoliko mjeseci. Ja sam uvjeren da ćemo mi do tog vremena imati zastupnički dom zakazan najdalje 5. travnja, bar dan ranije od ovoga roka koji je predviđen, i da ćemo se onda okrenuti ovim svim reformskim aktivnostima koje smo definirali kroz naše smjernice i vrlo široke programe, evo da naglasim, po svakom od resora u vladi federacije.